letto iz svog vrta tjera ljeto i krunu mu z glave diže za kraljicu koja stiže. Njeno veličanstvo jesen, šaljoj magla, brošjoj kesten, a u klupku sive kose blistaju je kapi rose. Ta gospođa još u hodu kroji novu šumsku modu. Sve su bukve, lipe breze, odjevene ko princeze. Gdje god prođe, gdje god stane, listopadna šuma plane. Žutom zlatnom bojom bakra i crvenom kao vatra. Baš kad boju sve okupa, jesen stabla oče rupa. Zorne vjetar da ih trese i krošnjama sjaj odnese. Listovi ko ptice lete, a od njih se na tlu plete. Šaren tepih raj za oči, to ga vlaga ne rastoči. Gle, sred vrta polja njive, vrijedni ljudi leđa krive, kose travu, siju sade, orezuju voćke mlade. Berba je kukurušuška, zamiriše dunja kruška, jabuka se s grane smije, modra šljiva tiho zrije. Vinogradi puni svijeta, nakon dugog žarkog ljeta, berba grožđa punog slada domamila pola grada. Kisele se repa kupus, zimnica za svaki ukus. Ajvar, kompot, džem se sprema, nema brate čega nema. U početku vedra slatka, jesen brzo maglu satka. I sve nam se rijeđe smije, suzice iz oka lije. Te se suze zovu kiša, siva poput sivog miša. I dosadna napast prava, jež već hrče, medo spava. Odlaze nam čorci čihre, s njima su se u zrak digle lastavice bijele rode, preletjeće morske vode. U Africi gnjezda sviti, do proljeća tamo biti. Ostaše nam sanarice, kos i vrabac, vjerne ptice, hranimo ih svi dječice.